Evo, djeco, vrijeme je da krenemo u priču o medijima. Dok ja pričam priču, predlažem da svi uzmete u svoje ruke olovčice. Dobro, i sada, dok slušate moju priču o medijima, nacrtajte jedno srce ovako, kao što sam ja, i kraj toga olovkom, nemojte ispunjavati srce bojom, olovkom kraj srca nacrtajte veliku ili velikog sebe. Može? Evo, dok vi sad ovo crtajte, ja ću vama nešto ispričati o tome što su to mediji. Vjerovatno ste mnogo puta čuli da postoji riječ mediji i o njoj se svašta već, možda vam je netko pričao, ali je važno da mi to sada malo ponovimo i da pojasnimo što znači riječ medija. Pa što su mediji? Evo, djeco, ovdje piše mediji. Mediji su sve ono što čitamo, gledamo i pratimo, a nije živo, iako nam se čini i prikazano je često puta kao živo. E sada, postoje mediji za koje je potrebna električna energija ili struja. To su elektronički mediji. A to su film, za što je potrebno kino ili projekcijsko platno, radio, za slušanje radija je potreban neki električni uređaj, kao radioprijemnik, ili može isto i na računalu se slušati radio ili radio u automobilu. Televizija, obično je potreban za televiziju. Televizor. E sad pazite, kada koristite riječ televizor, razmislite što je televizor, a što je televizija. Televizor je kućanski aparat, a televizija je vrsta medija. Recimo, televiziju možemo sada gledati i na računalu. I imamo internet i za internet je potrebno računalo ili pametni telefon. E sad, sjećate se nekih trenutaka u kojima nestane struje ili vam se isprazni baterija. Tada baš ništa ne možemo koristiti od ovih elektroničkih medija. Ali zato imamo još jednu vrstu medija koje se zovu tiskani mediji. To su knjige, novine, časopisi, recimo dječji časopisi kojih je jako važno čitati, stripovi i različiti plakati. Stripovi i plakati nam poručuju jako dobrih informacije i ja znam, djeco, 100% da vi jako volite čitati stripove, jel tako? Dobro. Mediji su svuda oko nas, ali ih je potrebno razlikovati i potrebno je naučiti i znati kako se njima koristiti. Zato je važno da vi već kao drugoškolci razvijate osim pismenost pisanja, čitanja, govorenja i medijsku pismenost. Pa ćemo danas malo razgovarati o medijskoj pismenosti, ali imamo i gosta. Još što sam ja radosna kad nama dođu gosti u našu TV učionicu. A baš, evo, danas u petak stiže nam jedna gošća. Pa pozdravimo Mirnu Medaković-Stepinac. Dobar dan, Mirna. Dobar dan. Evo, mi smo zaista sretni što ste vi sada nama došli. Mi smo čuli da ste vi UNICEF-ova ambasadorica i da ste po zanimanju glumica. Pa nam dajte se malo sjednite, raskomotite si da neka vam u našoj TV školi bude ugodno. Recite nam prvo što vi kao ambasadorica radite. Kao glumica to znamo jer smo već imali jednu glumicu u našoj školi. Pa što je to UNICEF-ova ambasadorica? Ja kao UNICEF-ova ambasadorica pomažem djeci u Hrvatskoj da ostvare svoja prava. Između ostalog, jedno je pravo na informiranost. A to znači da mogu dobiti ispravne informacije, točne i provjerene iz različitih medija. I na taj način vi, djeco, učite o sebi,
učite o svijetu, razvijate se u dobre osobe koje su sretne i ispunjene. Odlično. Mirna, vi ste nam donijeli nešto. Jesam. Donijeli ste nam... Donijela sam jednu slikovnicu koja se zove slikovnica o medijima i danas ćemo kroz igru malo učiti što su to mediji, a što je to stvarnost i kako to dvoje razlikovati. Odlično. Djeco, a znate šta? Pogledajte sada što drži Mirna u rukama. Ona drži tiskanu slikovnicu. Ali ovu slikovnicu i svi vi možete promatrati i uživati u njoj u digitalnom obliku, elektroničkom obliku putem interneta. Pa pogledajte, danas u studiju imamo jedan zapravo medij prikazan na dva načina, u tiskanom obliku i u elektroničnom obliku. I pratit ćemo lagano i jedan i drugi. A vi nakon emisije ovu slikovnicu možete naći i zasebno ju listati na internetskoj stranici koju ćemo vam kasnije otkriti. Dobro, hoćemo li onda čitati slikovnicu, Može. Mirna? Hoćete li mi vi pomoći? Hoću. Može. Uživajmo. Kao što je učiteljica Sanja rekla, nacrtali ste srce i nacrtali ste sebe. Pa krenimo prvo od sebe. Prvo dotaknite svoj nosić, vrh nosića. Tako, i mi smo dotaknuli. Osjećate li nosić? Je li on hladan? Je li topao? Pređite prstom preko njega, tako. I imate dvije rupice. Nećemo prst stavljati u nos, jel tako? To nije pristojno, ali ih osjećate. To su nosnice. E sad, ako je hladno, vaš će nosić biti crven. Ako je toplo, ako izgorite na suncu, isto će vaš nosić biti crven. Ako vam je u blizini zrcalo, pogledajte nosić u zrcalo. Netko ima malo veći nos, netko ima malo manji nos. Možete ga stisnuti, iako je to bolje da ne radite, zato što bi to onda boljelo. E sad, puhnite nos kroz nosnice, ali stavite prstić ispod nosnica, ovako. Osjećate li kako struji zrak? E da, to vi pušete i stvarate zrak koji prolazi kroz nosnice, koji možete osjetiti na prstiću ili tu na vrhu usnica. Čovjek osjeti, vidi ili čuje svoj nos, tako da zna da on postoji i da je stvaran. E sad, vi ste nacrtali sebe. I učiteljica Sanja je ovdje nacrtala jednu djevojčicu. Da. Sada stavite prstić na svoj nos na papiru. Zažmirite, zatvorite oči, tako. Osjećate li nos ili osjećate papir? A? Izlazi li zrak iz ovog nosa na papiru? Može li taj nosić curiti kad je prehlađen? Jel da? Vjerojatno ne može. Zato što to nije nosić. To je slika nosića. To je vaš crtež. E sad, ako imate nekoga u blizini ili danas nakon ove naše škole, zamolite nekog da vas fotografira mobitelom, pametnim telefonom. Onda pipnite taj nosić isto na ekranu, na zaslonu. Je li to vaš pravi nosić? Može li on curiti kao vaš pravi nosić ili ne može kao i ovaj na papiru? Ne može. Razmislite, je li to nosić ili je to samo snimka vašeg nosića? Ja vjerujem da ćete doći do istog zaključka do kojeg smo i mi došli. To je samo snimka vašeg nosića. I sad imamo još jednu igru. Stavite ruku na srce. Čujete kako kuca? Jel da? Dudum, dudum. Malo jače kuca kad smo zaljubljeni, malo jače kuca kad smo tužni, kad trčimo, kad smo na tjelesnom. To je pravo srce. A sada stavite ručicu na ovo nacrtano srce. Evo ovako, kao učiteljica. Jel da? To je isto kao s nosićem. To nije pravo srce. To je samo slika srca koja označava taj dio ljudskog tijela i podsjeća na njega. Ono što koristimo za označavanje zovemo znak, a ponekad i simbol. Tvoje srce je stvarno, a nacrtano srce je simbol. U medijima mi nalazimo znakove i simbole.
Evo, pogodite što nacrtano srce znači. Kome crtamo nacrtano srce, pogotovo za Valentinovo? Što misliš, je li isto doživjeti ljubav i vidjeti napisanu riječ ljubav? Nije isto, je li tako? Ljubav je ono što osjećaš, a riječi i crteži su simboli ljubavi. Simboli mogu biti crteži, slike, riječi, snimke i zvukovi. Ako želiš, kasnije, nakon škole, prisjeti se nekog svog doživljaja ili osjećaja i u praznom krugu ga nacrtaj, napiši ili oboji, a možeš napraviti i neki zvuk. I zapamti, u stvarnom svijetu žive tvoja stvarna iskustva. U medijskom svijetu žive simboli. I Čiča Mića gotova je o medijima zasad priča. Djeco, mi ćemo sa ovom pojmom mediji se baviti još puno sati na hrvatskom jeziku. Evo, zahvaljujemo ambasadorici UNICEF-a i glumici Mirni i želimo da nađete vremena i da ponovo dođete nam ispričati neku lijepu priču ili pročitati neku lijepu slikovnicu. Hvala vama. I A slikovnicu sada, možemo... prije nego što odete, evo, ja ću vam darovati u ime svih drugoškolaca. Evo, izvolite. Hvala ove puno. mačuhice. One su žive, one nisu simbol. Hvala Nismo vam vam puno. dali fotografiju, nego stvarne mačuhice. Hvala. I slikovnicu možete pronaći na www.medijskapismenost.hr. Pa pročitajte još jednom. Ponovite, djeco. www.medijskapismenost.hr. A sada je vrijeme da malo predahnemo i pozdravimo našu gošću Mirnu. Puno hvala, doviđenja. Doviđenja.